Lijep pozdrav, ovdje Miodrag i danas bih vam htio pokazati igru između Kočna i Kasparova. Igram je 1991. godine u Amsterdamu. Inače, ko ne zna, Kočna se i danas natječe, ima rating oko 2500 i natječe se već 60 godina u profesionalnom šahu, što je nevjerojatan podatak. Htio bih prikazati ovu igru zbog lijepe pobjede Kasparova sa novom idejom koju je uveo u inače jednom od važnih oružja Korčna, a to je 13 A4 u klasičnoj varijaciji. Pa počnemo. Skakač F3 počelo, znači kao reti, skakač F6, C4, G6, skakač C3, lovac G7, znači normalni potezi, E4, D6. I sad nakon D4 ulazimo u kraljevu indiku. Rokada crnoga, lovac C2, znači klasična varijacija, E5, naš najdraži način za napasti centar, iako se može sa C5, skakač A6, skakač BD7 i lovac G4. Kao što vidimo, ima dosta teorije. No, mi ćemo nastaviti, znači nakon E5 bijeli radi rokadu, elastičan je, ako nastavi naprijed, to bi bila petrosijana varijacija, ali obično voli čekati skakač C6 da bi sa D5 i tempo više dobio više prostora. Skakač E7, skakač E1, inače moguće igrati i skakač D2, to je malo agresivni potez, no o tome kasnije, možda u nekoj drugoj prezentaciji videu. Skakač D7 oslobađa se prostor za F5 pijuna i sada lovac C3. Lovac C3, ovaj Gligorić je potez, ovaj lovac je na lijepoj dijagonali, napada A7 pijuna možda i skakač dođe na B5 napasti ga. No međutim, oni imaju obrambene zadaće, možda se vrati na G1 čuvajući A2 pijuna. Znači, potez sa više mogućnosti. U igri Najdor Gligorić je igrao skakač D3 i ovaj lovac je postao veoma nezgrapan, čučeći na ovom mjestu praktički cijelu igru. Pa možemo reći da je ovo malo bolje, ja više preferiram lovac C3 recimo. Nakon lovac F3 ide F5, F3 i F4. Neki kažu da je ovo nedostatak bijeloga, da lovac C3 omogućuje crnome tempo više pri napadu na kraljevu stranu. Zato lovac F2, G5, normalan potez u ovakvim situacijama. I sada imamo više mogućnosti za bijeloga. Vidjeli smo u videu što sam objasnio, Piqué Kasparov je igrao, Piqué je igrao B4 i tu je izgubio. Kasparov je fantastično pobjedio i ova je igra igrana 2 godine kasnije, možda je zato Kočno je odabrao A4 potez. No, osim toga je moguće i skakač B5 i skakač D3. No, inače, Korčno ima lijepu pobjeda sa A4 i zato igra i u ovoj igri A4. I nakon skakač G6, skakač D3, znači skakač ulazi u igru kontrolirajući C5 polje i uskoro će biti taj C5 i odigran. Skakač F6, skakač se vraća na svoje mjesto nakon što je propustio F pijuna i sada vidimo C5 potez. Vidimo da bijeli stavlja pritisak na D6 pijuna, što se inače tako biva u mnogim varijacijama kralja vidike da je ovaj pijun napadnut. No međutim, Kasparov ignorira to nastavići svoj napad. Njegov napad mora biti jednako brz kao i od bijeloga i igra H5 da bi omogućio u jednom trenutku igrajući G5, G4. Kočno igra H3 kao što je to igrao Najdorf protiv Gligorića, jačajući malo obranu G4 polja. Kasparov igra top F7, Gligorićev potez, Gligorićev izum. Veoma jak potez, kontrolira, top kontrolira cijelu sedmu liniju, kontrolira G7, H7 i s mogućim napadom na kralja. Osim toga, taj top i omogućava lovcu da dođe na F i brani D6 pijuna. Na F8 i brani D6 pijuna. No, Kasparov u ovoj igri nešto drugo namjerava sa ovim lovcem i zato mi gledamo ovu igru. C6 potez,
potez na koje bi se možda moglo staviti upitnik. Zašto? Kao prvo, možda je cilj Korčuna bio da ovim potezom izazove da Kasparov odigra b6, nakon čega bi a5, bxa5, topa5 doveo do veoma lijepe kontrole, do veoma lijepoga napada Korčuna na a7 pijuna zajedno sa ovim lovcem. Možda bi ga i dama poduprijela taj napad. I možda je to bio jedan od razloga zašto Korčun od početka nije micao topa sa a1 polja i zašto nije ni uzeo d6 pijuna, jer on uopće nije planirao doći s topom na C liniju, na otvorenu liniju. No, Kasparov to nije odigrao, Kasparov je odigrao a5, možda prijeteći sa sljedećim potezom b6 i zatvoriti tu daminu stranu gdje bi se bijeli, gdje bi bijeli morao potrošiti par tempa da bi je ponovno otvorio, a ti par tempa je u ovom načinu igranja veoma dragocjena, pogotovo kad visi g4 u zraku. Zato je nakon a5 Korčun uzeo na b7 i Kasparov uzeo sa lovcem. No, nakon toga dolazi b4, što Kasparov ispravno ignorira, jer vraća topa na c8, taj lovca na c8, taj lovac ima fantastičnu liniju i u mnogim varijacijama on bila žrtvovan na h3 radi rušenja protivničke obrane i radi napada na protivničkog kralja. Nakon bxa5 možemo vidjeti da je polje a6 branjeno dva puta, da ovaj pijun ne može napredovati, da sprečava svoga prijatelja iza sebe, da top udara u svoje pijune, da se kraljica nije pomakla sa mjesta od početka igre, da lovac nema gdje da ide, da skakač nema gdje da ide, praktički c6 polje je zauzeto, da lovac ne može isto nigdje da otiđe, da jedino polje, da jedini skakač koji može negdje nešto napraviti je zapravo ovaj skakač koji bi možda mogao napasti c6 pijuna, da jedina slobodna dijagonala na tabli nije zauzeta. Znači, možemo vidjeti da bijeli nema napada. I to je ono što je Kasparov planirao sa a5. A njegov napad stalno visi u zraku i kao što znamo, nekad je pretnja puno veća od izvršenja. I tu da dolazi Kasparov sljedeći potez, lovac h6. U prijašnjim videima što sam pokazao, fantastični manuvar je bio lovac na f8 čuvajući d6 pijuna. Međutim, sada vidimo da ovaj d6 pijun nije napadnut i nema potrebe braniti ga. Jedini možda ko bi mogao biti napadnut je c7 pijun, ali nema topa na c1 liniji, niti skakač je na b5 da ga napada. Stoga je sasvim normalno da ovom se lovcu daje više napadačka funkcija, gdje će on možda doći preko g5, h4 na g3. Kao što će i biti, to ćemo vidjeti kasnije, fantastični manuvri. No, bijeli igra skakač b4, planirajući skakača dovesti na c6 polje, prijeteći napadu na kraljicu, no to je jedino što taj skakač i može napraviti. Crni igra g4, znači taj g4 je pobno pripremit. Znači, tri figure su ga pripremile i sada je pitanje šta će bijeli napraviti.